pozicija vlade, to sam pažljivo govorio sve ove dane, to traje već dva tjedna, je da stalno govorimo o hrvatskim državljanima, ne govorimo o navijačima. Osuđujemo nasilje, osuđujemo huliganizam, to mi smo vrlo precizni i jasni. Ali isto tako, kao odgovorna vlada i odgovorna vlast, dajemo potporu i pružamo konzularnu i pravnu pomoć hrvatskim državljanima. Van svih okvira da imamo tako veliki broj ljudi toliko dugo u pritvoru zbog jedne situacije u kojoj su oni unaprijed znali da ne mogu gledati utakmicu, a koja je donijela odluku da se gostujućim navijačima zabranjuje nazočnost na stadionu, onda nije bilo nikakvog drugog razloga ići u Grčku nego raditi incident i to po svemu sudeći orkestriran i unaprijed dogovoren incident. E, mi tu ne smatramo da su oni ratni zarobljenici, nego da su ljudi koji su svjesno, neki možda jako mladi pa zavedeni, otišli raditi ili kaznena djela ili prekršajna djela. E sad, u toj situaciji gdje niko od njih nas nije pitao možemo li ići mi u Grčku, napraviti dole incidente koji su, nažalost, imali smrtnu posljedicu, jedan grčki državljanin, i njega nazivam državljaninom namjerno, nažalost je poginuo, e onda to nije dobro. To je imalo reputacijsku štetu za Hrvatsku u Grčkoj, koju smo išli dole popraviti, u tome smo brzo uspjeli i našim izjavama grčkim medijima, ali odnosno prema grčkim vlastima, ali ćemo jednako tako brinuti o tim građanima, naše veleposlanstvo to radi, konzularni službenici to rade, a i razgovori između dviju izvršnih vlasti, naše i grčke, su služili da se to ozračje, koje je bilo vrlo teško, čuli ste Velimira Zajca, koji je naš vrhunski nogometaš, bio je i nogometaš Panathinaikosa, trener i direktor i poznaje dobro Grčku, s kojim smo se također sastali neformalno, koji nam je pojasnio kako je ozračje u javnosti bilo. Mi toga možda nismo u potpunosti ovdje svjesni i mislim da smo tu situaciju, kad je riječ o općem ozračju, itekako poboljšali, a svi naši napori koji se odnose da pomognemo njima, našim državljanima, su itekako dobro i prihvaćeni i primljeni i razumljeni su od strane grčkih vlasti.